Lea. Čš, Lea. Vrati se tu. Tako, bravo. Vizu možeš hoda, da? I tako, to je bila vrlo kratka šetnja. Malo, šumi. Nema ljudi, prometa isto tako ima jako slabo. A ovo je Monivea, malo mjesto. Ovdje u Irskoj, inače na današnji dan, po nekakvim njihovim brojevima, ima oko 10-11, između 10-11 tisuća zaraženih ljudi. Nešto manje od 400 je umrlo. To su sve brojevi koje oni daju, ali ne znamo baš kao i u drugim zemljama koliko je to mjerodavno, koliko nije, kako oni to računaju. Da je virus opasan i opasan. Šta sve tu ima, to će sve budućnost ukazati. Šta je i kako je. Ali eto, nemamo drugog izbora. Mi, mali, obični ljudi, nego biti u karanteni. Kako tako? I slušati što nam kažu. Negdje s lijeve strane su neke prekrasne trešnje procvjetane. Samo jedna. Jedna i tamo je još jedna. Ali to je naprijed, su tri u kupu, to dosta velike. To će biti... Da. Četiri. Četiri. Svaka čast što su to posadili. I toliko od današnje šetnje. Naravno, za danas. I mi idemo nazad u našu karantenu, eh? Da. Bye, bye.